zašto je Golubičina ogrlica kada je otkriven njen rukopis 1914. Ona je imala, naime, taj bogat svoj naknadni život u tokovima klasične tradicionalne islamske kulture u jeziku originala, u arapskom. Međutim, sa takozvanom islamskom dekadencijom do koje je došlo tamo negdje sa 15. i 16. stoljećem, ona je izgubila zamrla je, da tako kažem, u svom izvornom, autentičnom naknadnom životu i otkrivena je, kako rekao, 14. i kada je, zapravo otkrivena je prije u Lajdenu i kada je objavljena 1914. odmah je zainteresirala naravno evropske arabiste i arabiste iz muslimanskog svijeta i krenula su da kažem, prevođenja i sad vrlo brzo je ona zapravo prihvaćena kao jedno od najznačajnijih dijela o ljubavi u književnosti na arapskom jeziku i u muslimanskoj kulturi u kojoj, kazao jedan od prevodilaca, ljubav nikada nije bila luksus niti nepoznanica. Nije bila ni nepoznanica, ni luksus. Ali zašto je zapravo ona se vrlo brzo probila u sam vrh te ogromne literature i zašto se danas smatra zapravo jednim od nekoliko najznačajnijih dijela o ljubavi, zašto stoji naporedo sa dijelima Ovidija, Dantea i Stendala, recimo, i nema četvrtog dijela da se spominje. Ona je jedno od ta 4 dijela, bar u ovim referentnim vrednovanjima, da kažem, pa ću pokušati u najkraćem da kažem. To je prvo djelo u svjetskoj literaturi o ljubavi, u kojoj se povezuje, da tako kažem, kosmički ili metafizički i psihološki plan ljubavi. Ljubav kao univerzalni princip, kao kosmički princip, kao princip odnosa u univerzumu i konkretna iskustva ljubavi. Podnaslov djela je Golubičina ogrlica o ljubavi i zaljubljenima. To je prvo djelo koje govori i o ljubavi u svjetskoj literaturi i o konkretnom iskustvu zaljubljenika, žrtava ili i Ibn Hazm i Gete bi kazali sretnih žrtava ljubavi. Tu se slažemo na dvojica. Dakle, to je prvi puta, dakle, imate rasprave o ljubavi, imate književnost koja govori o slučajevima, događajima i tako dalje ljubavi, ali prvo djelo u kojem se na uvjetno kazano sistemski način povezuje princip ljubavi kao kosmički princip s jedne strane i konkretno iskustvo ljubavi. Nadalje, prvo djelo u kojem se, i to je također bilo jedno od tih važnih mjesta za čitanje ovoga djela, povezuje upravo u tim sad, u tom vertikalnom, da tako kažem, vertikalnom pristupu Ibn Hazmovu, sveto i uvjetno rečeno svjetovno značenje ljubavi. Sveto u onom smislu u kojem su Golubičinu ogrlicu i muslimanski autori čitali između ostalog kao štivo pod vjerskom lupom u onom smislu u kojem se djelu sudilo kao štivu koje je pravovjerno ili nije pravovjerno. Da li valjano svjedoči, da tako kažem, na vjerski način ljubav, o ljubavi, na islamski, dakle vjerski, ispravan, vjerodostojno valjan način. I s druge strane, i tako se djelu pristupali, ono je trpjelo određene i kritike u klasičnom dobu. U tom smislu, kao što mu se opet u ovim zapadnim čitanjima pristupalo i ne bez razloga, rekli bismo, iz tog pristupa, djelo se čitalo kao primjer takozvane profane ljubavi.